prije svega Hrvatska. Ja vjerujem ako neće imati povređenih ovih prvi 7-8, da nam nije niko ravan, jer sad je tu i iskustvo, i tradicija, i kvalitetni igrači su, tako da po meni Hrvatska je prvi favorit za osvajanje toga. Sad tu se mogu uvijek umiješati Francuzi, Španjolci, sa Šveđanima se nikad ne zna. Rusi uvijek dobro igraju na tim velikim takmičenjima, oni znaju u ovom pripremnom dijelu često gubiti i njih ne interesira to da li će dobiti ili ne, jer nema tamo velikog pritiska od država ako izgube na ovim pripremnim turnirima, ali tamo uvijek na prvenstvima znaju značajnu ulogu odigra. Tako da vjerujem da će se među tim ekipama tražiti pobjednik svjetskog prvenstva. A i Njemci će normalno biti tu i ja im želim da budu među prva 4, jer Njemačka je središte, mislim, rukometa što se tiče sportske industrije, što se tiče public relationa i svega, jer to je sad u stvari su i najbolji igrači ukupno u ligi, osim što u Španjolskima, recimo, ta prva 3 kluba, oni se mogu mjeriti sa ovim njemačkim, ali ostali ne, tako da ne bi bilo loše da uđu oni u polufinale.